praktički od dana pionirskih, onih mojih dana u Hajduku, prošao pa na kraju kao ministar sporta i želim čestitati Tomislavu i gospodinu Ivanu Kneževiću na svemu što činite, jer u Hrvatskoj je puno toga bazirano na entuzijazmu. Ono što vam mi možemo reći da što se tiče medicinske obrade i liječenja, da ste u rukama najbolje institucije i to ono što vam možemo jamčiti. U jednoj fazi bi vas pozvali da obiđete bolnicu, da dođete kod nas u Zabok i u Zagreb. Mene je zadovoljstvo što je sa mnom danas ovdje moj prijatelj i partner gospodin Nikolaj Burkat iz Njemačke. Upoznat ćete ga ako ga već niste upoznali. Moja supruga Jadranka koja vodi vrlo važan dio financije bolnice. Žene uvijek imaju vlast oko novaca, jel? I Jessica i cijeli naš tim. Tako da ovaj današnji dan zapravo daje jednu sigurnost i igračima i upravi kluba, jer u svakom trenutku znate da imate mjesto gdje možete napraviti vrhunsku dijagnostiku, zahvat i rehabilitaciju. Čini me neizmjerno sretni što to činimo danas i vjerujem iskreno da će ispred kluba biti sjajna budućnost, a mi ćemo vam na tom putu maksimalno pomoći. So I wish you really the best of the luck. You can count on us. We will be at your disposal, and I'm sure that in the future we can do so many things together. So thank you so much. Yeah. Sad ćemo mi potpisati, so we are going to sign. Košuljica vaša, meni. Možemo se rukovati. Super. Možemo ovako. Super. Super, hvala lijepo. Vama kofija. Tako da to koristim. Sad bi mogli službenu fotografiju napraviti. Možda da u prvom redu ovoga vodstvo kluba da sjedimo. Perhaps we can sit in the first row and možda igrači za nas, da imamo jedno službeno za budućnost. Evo ga. Super. Hoće. Bravo. Super. Aha, bravo. Evo. Mladene. Da. Super. Hvala. Gospodin Kelmer se pozna. Bravo. Ovo je znači to je nova selekcija. To je novi da se... Kelmer. Mogu to. Može. Tako je, super, hvala lijepo. Ne treba biti neugodno što smo s kravatom, može mi lako skine kravata ako vi hoćete. Ajmo jednu fotku napraviti zajedničku. Odite mi možemo mi zajedno. Evo, Jadranka. Evo, tako je. Španjolac koji je tako. Mikel, please, have a seat. I kravata? Mikel je naučio već dosta riječ. Okay. Excellent. Super. Si who is in the first row, mlad. Evo, hvala vam lijepo. Igrači su sada slobodni. Da, ne znam, malo priča ako hoćete nešto, ali u principu to je to.